Pa evo, ja čestitam potpisnicima ugovora, gospođi Vesni Valenti i gospodinu Tomislavu Vlaoviću na zajedničkom izlasku na lokalne izbore u gradu Nova Gradiška. Prije nekoliko dana smo sličan ugovor potpisali za Brodsko-posavsku županijsku skupštinu i za grad Slavonski Brod za gradsku skupštinu. To je nastavak suradnje Stranke umirovljenika i Hrvatske seljačke stranke koja traje već 10 godina i uglavnom je ta suradnja proistekla iz zajedničkih ciljeva i zajedničkih programa koji se tiču kvalitete života svih građana, naravno umirovljenika posebno obzirom da su nam partneri, jer činjenica da je veliki broj umirovljenika sa mirovinama ispod praga siromaštva, da je nažalost najveći broj umirovljenika u Slavoniji koji je ispod praga siromaštva, i ono što nas iz HSS-a posebno smeta, što nisam ni u Hrvatskom saboru uspio promijeniti, a govorio sam više puta i pisao zahtjeve da se promijeni, a to je da više od 16.000 naših sugrađana žive od poljoprivredne mirovine koja je između 500 i 1000 kuna. To je sramota za Hrvatsku da se to nije riješilo, da naši članovi obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koji su u mirovini imaju tako male mirovine i tražimo da se one izjednače sa ostalim mirovinama, jer ako ima za neke druge sektore, onda se mora naći za poljoprivrednik. Naravno da nam je ovdje fokus u gradu Nova Gradiška na vraćanju povjerenja građana u grad, u gradske institucije i vraćanju opće klime jednog kvalitetne sredine, jer žalosno je i žao meni osobno da je grad postao grad slučaj kad je riječ o korupciji, kad je riječ o problemu rada Centra za socijalnu skrb. To je sigurno veliki sad uteg i teret gradu Nove Gradiške, pogotovo pred ove lokalne izbore. I zato pozivamo naše sugrađane da pročitaju malo tko je to iz HSS-a i SU-a na listi, da pročitaju malo što mi to predlažemo i da izaberu ljude koji nemaju za sebe afera, koji nisu javni novac trpali svoje privatne džepove, da glasaju za one koji će napraviti jedan grad koji će biti grad ljudi. Jer je lijepo imati i cestu i vodoskok, ali grad su ljudi. I grad tu mora živjeti, pogotovo grad mladih da bude. Mislim da kroz kvalitetno obrazovanje, kroz kvalitetna nova radna mjesta, kroz zelena radna mjesta, to mi promoviramo. To su i evropska sredstva velika, se mogu povući za zelena radna mjesta. Mi imamo vrlo malo i nijedan projekat takvog tipa. Mislim da se gradske institucije i naš industrijski park moraju fokusirati prema tome i da pokušamo prije svega pomoći obrtnicima koji trenutno posluju u gradu Nova Gradiška. Njima je sad zbog COVID krize preteško, teško sklapaju kraj s krajem, i ukoliko grad intenzivnije ne pomogne obrtništvo i poduzetništvo, a isto tako mislim i na nivou županije, onda će biti teško sačuvati postojeća radna mjesta, a kamoli otvarati nova radna mjesta. Naravno da smo mi iz HSS-a posebno osjetljivi na pitanja poljoprivrede i naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Zašto nisu raspisani natječaji za državno poljoprivredno zemljište? Veliki broj OPG-a se želi širiti, pogotovo stočari nemaju dovoljno hrane, proizvođači mlijeka. To je jedan od rak rana naše poljoprivrede, pogotovo u Slavoniji. Ostali smo sirovinska baza, što nije dobro. I zato je nužno izgraditi skladišne prerađivačke kapacitete i pomoći našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima u pripremi projekata, i to grad može platiti svakom našem OPG-u s područja grada Nova Gradiška da napravi projektnu dokumentaciju i pomoći mu kandidaturi za europska sredstva. Jedino na taj način možemo dići i proizvodnju i sačuvati te ljude u ovom kraju, a nadam se da nam je to svima cilj, a ne da se ljudi iseljavaju iz ovih krajeva. Hvala. Hvala.